Poštovani, pozdravljam sve zainteresirane. U posljednje vrijeme mnogi me pitaju kako jesensko vrijeme, koje se stalno mijenja, čas hladno, čas toplo, vjetrovito ili kišovito, utječe na zdravlje. Naravno, imunološki sustav većine ljudi nije spreman na tako česte i nagle promjene, što može utjecati na organizam. Zbog toga mnogi pokušavaju ojačati imunitet na različite načine a postoji vrlo jednostavan način koji ne zahtijeva velike napore, redovita konzumacija aktividana. To je ekstrakt smeđi koji sadrži fukoidan, a koji pomaže jačanju imunološkog sustava, čineći ga otpornim na nepovoljne uvjete. Najvažnije je stvoriti zalihu za naš imunološki sustav kako bi se mogao nositi s izazovima i održati tijelo zdravim. Da biste to postigli, potrebno je svakodnevno uzimati jednu vrećicu aktividana, postupno ga dodavati u vodu i popiti. U uvjetima naglih vremenskih promjena dozu možete povećati na dvije vrećice dnevno. To pokazuje primjer Japana, osobito otoka Okinae, gdje zahvaljujući redovitoj konzumaciji ekstrakta s ljudi imaju snažan imunitet i dug život u natoč ekstremnim vremenskim uvjetima. U našu prehranu također možemo uključiti aktividan, dodajući barem jednu vrećicu u 800 ml vode dnevno. To će pomoći tijelu da dobije potrebne imunološke stimulatore za zaštitu. Osim toga, može se uzimati vitamin C, koji je također važan za održavanje imunološkog sustava. Važno je ne oslabiti stanice organizma, već ih ojačati kako bi se učinkovito nosile sa zadacima. Držeći se ovog režima, možete održati snažan imunitet. To je kao priprema za hladnoću, oblačimo topu odjeću, a za imunološki sustav takva,